Kao i u svim županijama u federaciji, ali i u cijeloj Bosni i Hercegovini, broj oboljelih od koronavirusa i u Herceg-Bosanskoj županiji se smanjuje. Proteklih desetak dana ukupan broj oboljelih je manji od 100, što epidemiološku situaciju u ovoj županiji čini zadovoljavajućom. Zadnja 3 tjedna ipak bilježimo pad oboljelih od koronavirusa, smanjuje se broj aktivnih slučajeva na dnevnoj i na tjednoj razini, imamo sve veći broj izliječenih, tako da smo vrlo zadovoljni. Naravno, u našem okruženju i drugim županijama se također bilježi pad oboljelih i evo mi sad u ovom trenutku u Herceg-Bosanskoj županiji imamo 77 aktivnih slučajeva, od toga 39 u Livnu, 22 u Tomislavgradu, u Drvaru 12, u Kupresu 4 i u Glamuču nemamo niti jedan trenutno aktivni slučaj oboljelih od koronavirusa. I dalje se testiraju sve osobe koje imaju simptome, a sudeći prema izjavi naše sugovornice, manji broj testova je iz razloga što u domove zdravlja dolaze manji broj ljudi koji imaju simptome koronavirusa. Dok se u europskim zemljama mjere pooštravaju, kod nas stručnjaci objašnjavaju kako se broj oboljelih smanjuje zahvaljujući mjerama koje su na snazi. Sustavnim provođenjem epidemioloških mjera koje su u manjoj ili većoj mjeri naši građani ipak poštovali. Ono što ja smatram u našoj županiji trenutno, rekla bih, dobra situacija epidemiološka je razlog i to što smo mi ipak prostorno velika županija, imamo naši gradovi su mali, odnosno naše općine nisu gusto naseljene. I evo, mislim da je to ipak doprinijelo ovakoj jednoj boljoj situaciji što se tiče koronavirusa. Premda je stanje zadovoljavajuće, naša sugovornica smatra da mjere koje su na snazi ne treba popuštati. Mislim da nije još vrijeme za popuštanje nikakvih mjera, ne možemo se baš tako ponašati, smatram, jer vidimo da zemlje u okruženju ipak donose čak i rigoroznije mjere, ovako dobra situacija ne mora značiti da nam se u narednim danima može naravno nešto dogoditi u smislu pogoršanja, tako da tu moramo biti vrlo oprezni. Za sada slijedimo naredbe i upute kriznog stožera federacije, preporuke Federalnog ministarstva zdravstva, pratimo situaciju pa ćemo se na takav način ponašati i u buduće. Cjepivo koje još nije stiglo aktualna je tema u cijeloj državi, a prema planu cijepit će se 5% stanovništva ove županije. Prioritet su svakako zdravstveni djelatnici, starije osobe i naravno ovisno o količinama zainteresirani građani. Treba kazati kako u ovoj godini u županiji nije zabilježen niti jedan slučaj gripe, a naša sugovornica ističe kako gripa nije nestala, nego smatra kako mjere koje se provode protiv COVID-19 su sasvim sigurno učinkovite i protiv gripe jer se radi o istom načinu prijenosa.